Poštovani gledatelji, dobra vam večer u novom izdanju sportske emisije Time Out. Večeras teme košarka i rukomet. Vjerujem kako ste već mogli u najavama pročitati i poslušati kako sam razgovarao sa Gordanom Giričekom, bivšim reprezentativcem Hrvatske, igračem koji igra NBA ligu 6 godina. Razgovarao sam i sa rukometašima Hrvatske, igračima Nexa, a o tome nešto malo kasnije. A večerašnju emisiju započet ću sa Rokom Prkačinom, kapetanom zagrebačke Cibone. Roko, dobra ti večer. Dobar večer, i tebi hvala na poziv. Nisam baš ovu najavu htio odužiti, da svakako iskoristim ovih 15-20 minuta tvojeg gostovanja. Odmah ću u glavu, došao si, evo doslovno ono 5 do 12 u studio, uletio, gledao si utakmicu Cibone, Split ABA liga, zadovoljan. Pa koliko god mi je drago gostovati tu, draže mi je gledati moje momke kako igraju. Ako se ne varam, 84, zapisao sam sad na brzinu, 84-65 rezultat. Ja sam prezadovoljen i presretan, pogotovo na način koji igra ekipa, i moram reći, moram ih pohvaliti prije svega, i nadam se da su gledatelji uživali u jako dobro tome. Bilo je ponovo viđeno sve gotovo zapravo u prvoj četvrtini 29-8. Pa dobro, kod nas u sportu nikad nije ništa gotovo, ali... Pogotovo u našem sportu. Tako da, ali ja se nadam da je tu kraj. Uoči samog osvrta na tvoju operaciju, ozljedu, tako dalje, prokomentirat ćemo samo situaciju u ABA ligi Cibone sad s ovim uspjehom. Ako se navaram na 8. mjesto, ovo je bila 7. pobjeda u 17 utakmica. Tako je, 7. pobjeda i druga za redom u ABA ligi, što nam je ajmo reći, uvelo nas je u te mirnije vode što se tiče ispadanja. Sad nećemo previše pričati o napadanju top 6, ali ajmo reći da neka nada postoji. Što kao još nastale klubove, Zadar, Split su također dole? Pa, mislim, mi smo sad dobili taj Split danas, što je nama paše. To je sad govoreći sebično, ali neku ruku ne paše za hrvatsku košarku što je Split u toj zoni ispadanja. Ali vjerujem da ćemo se, to jest ko hrvatski klubovi, dići u toj ABA ligi malo više. U Dubrovniku si, ako se ne varam, ima već 5-6 dana, nekoliko dana, ma nije ni bitno, znam kako smo pričali u petak u maloj dvorani Gospodino polje, kad smo te snimali zapravo za reportažu u Dnevniku Dubrovačke televizije. Bio si i subotu u Gospinom polju, gledao utakmicu Dubrovnik Dinamo derbi prve lige. Što kažeš na utakmicu? Pa opravdali su epitet tog derbi. Pa moram reći da stvarno gušti doći na jednu takvu utakmicu. Pogotovo kad je napet rezultat kao što je bio na toj utakmici. Ja sam jedno vrijeme bio na posudbi Dinamo, još kod se zvao Rudeš. Tako da znam dosta momaka, također znam dosta momaka iz Dubrovnika, tako da mi je ono drago, ajmo reći, biti na tribini i malo gledati košarku. 150-200 navijača, lijepo je onako kad si ima ona podrška, kad je bučna podrška s tribina. Općenito sad. Apsolutno, mislim da svakom igraču pomaže kad čuje pljesak navijača za dobar potez. U petak, kad smo razgovarali, što sam već i rekao, najavio sam, je bio derbi Zadar-Cibona, veliko slavlje. Pa isto bitna pobjeda, pogotovo u toj teškoj utakmici. 82-77, ako se ne varam. Da. Tako je. Da. I to nam da je vjetar u leđa, ajmo reći. Da nastavimo sad, smo nanizali 4 pobjede kako je došao novi trener, što znači da smo prilično dobro se složili s njime i nadam se da ćemo samo tako nastaviti raditi kroz sezonu. To je to što se tiče zapravo nastupa u Premier ligi. 4. mjesto, 12-5 skoro za sada. Pa, može i bolje, ali mislim da nije još ništa gotovo. Ima još tu se puno igrati utakmica, onda ide Liga za prvaka, koja se odvaja po 6. I onda tek dolazi taj play-off koji je na kraju krajeva
i najbitniji. Najvažniji, tako je. Ovo smo sad ovih uvodnih, poštovani gledatelji, uvodnim minutama samo prešli ove posljednje utakmice, u posljednja tri dana zapravo što je sve odigrano, uključujući i ovu večerašnju košarkaša Cibone. Zapravo ono najvažnije pitanje je kako si? Pa, ovako, dobro. Naravno, što se tiče ozljede operacije, vjerujem kako je, a da mnogi to naši gledatelji znaju, da je bila operacija za tebe unatrag, ako se ne varam, mjesec danas si bio u Španjolskoj, je li sve zapravo proteklo najbolji red? Pa evo, moram reći da je sve proteklo kako treba. Operacija je dobro prošla, odlično se prihvatilo sve na nogu. Tako da, jako sam zadovoljan sa tim dijelom. Sad ide to je lakši dio sada, a sad ide ovaj teži dio. Bio sam na rehabilitaciju u Barceloni 2 tjedna prije što sam došao ovdje. Samo mi je bio Stjepo Jarak koji je bio inače sa košarkašima u reprezentaciji i sa Marinom Čilićem je radio dosta vremena. Tako da, naš dugogodišnji obiteljski prijatelj, tako da, ajmo reći, on je išao sa mnom u Barcelonu, pa smo se dogovorili, odlučili da nastavim rehabilitaciju s njime ovdje, jer, ajmo reći, je upućen u neku ruku, on nastavi raditi sa mnom na toj nozi i za sad, kako stvari stoje, rehabilitacija jako dobro ide i očekujem povratak u terenu. Zapravo je, ako se navara, tetiva u pitanju, što je točno? Problem je bila peronalna tetiva, to se medicinski zove luksacija, ali ajmo reći ko da je tetiva pobjegla iz njenog ležišta. Tako da manje više je bilo, operacija je bila da se izbrusi koza, tetiva legne na svoje mjesto i da nema tog bježanja tetive. Ta ozljeda je zapravo jako rijetka, koliko ja znam, samo je Alen Halilović od našeg nogometaša to operirao, ja nisam čuo nikog drugog da je to operirao, tako da ajmo reći, Baš baksuz i jako rijetko ozljeda, zato i je malo i dugo oporavak, to je možda još veći problem. A rec mi, kakav je zapravo oporavak, evo spomenuo se već, rehabilitacija jes u tijeku, snimali smo te bili u Dvorani Gospino polje, lagano već kreće sa vježbama, kako zapravo to svi izgleda sad? Pa evo, radimo terapije 2 puta dnevno, manje više prvo sam na stolu, onaj dio drenaže i te stvari radi otoka i radi ovoga implantanta što imamo u nozi koji mi još drži ligament, to se mora opustiti. A drugi dio radimo vježbe za nogu, balanse, one jastučiće čudesa. Iskreno ne volim ih jer sam ih prošao već dosta puta, ali šta je tu je, to se mora napraviti za bolji oporavak i nadam se samo tom što bržem i što bolje povratku na terenu. Mogli smo baš čitati mnoga nagađanja da se nećeš vratiti još za 3-4 mjeseca, pa čak i više. Što je zapravo realno za očekivati? Pa ajmo reći da je realno očekivati početak 4. mjeseca. I do tad bi trebao biti spreman na 100% i nadam se da ću igrati taj najslađi dio sezone. Da se vratim malo na klub, na tvoj status, sigurno je kako evo svi, vjerujem, naši gledatelji očekuju što bolji i brži povratak na parket. Najmlađi kapetan Cibone u povijesti, kako se zapravo ti nosiš i kako se tad nosio s tom titulom, iako si dalje? Pa trenutno sam kapetan u odmoru. Sad je ulogu preuzeo Danko Branković, naš najviši i najviši član ekipe. Mislim, to je zahtjevna uloga, ali dobro se slažem s ekipom, s momcima, svi smo tu generacija, pa bez obzira što sam najmlađi, ajmo reći da se ni ne osjeti ta neka velika razlika u godinama, pa ajmo reći da jako dobro funkcioniramo svi skupa. Najmlađi, kako sam već istaknuo, kapetan u povijesti, bio je tvoj otac, kako gledaš na tu cijelu situaciju? Pa u svakom intervju govorim, kako se zove, da je moj otac zapravo zaslužan sve ovo što sam ja počeo igrati košarku, što način na koji igram košarku i sve što znam o košarci, ja moram reći da je on zaslužan jer mi je najbliži i najviše me upućivao na to. Tako da mislim da je on još sretniji od mene. I sad nije ukući jedan i kapetan Cibone. Recimo, vidio sam kad smo vas ulovili u petak u dvorani, zapravo on s tobom trenutačno radi
na ovoj rehabilitaciji, koliko je to zapravo zahtjevno, teško, rekao si da si u suradnji i sa Stjepom Jarkom? Pa mislim, iskorištavam vrijeme da, dajmo reći, postanem bolji, to jest ne postanem bolji, nego da se vratim u optimalnoj formi, da budem spreman igrati košarkaški i fizički. Sad otac i ja radimo malo u dvorani, ovo što možemo, a ne možemo puno, ali iskoristavamo maksimalno ovo što možemo da malo radimo na tom košarkaškom dijelu. Reci mi da se sad malo vratimo na ove promjene u reprezentaciji, kako ti gledaš na promjenu na čelu, to jest na zamjenu, to jest novog izbornika? Pa mislim, ja se samo nadam da će dobro ta promjena primiti, jer ne znam ga mogu zvati Mula, hoće li se na ljut? Neće, sigurno. Trener Mula. Trener Mula, mislim da će nastaviti sa tom pozitivnom energijom i pozitivnom atmosferom, bez obzira na ova prva dva poraza protiv Finaca i Slovenaca. Nadam se da ćemo nanizati dvije pobjede i da ćemo se vratiti u tu igru u kvalifikacijama. Švedska, ako se navaram, 25. i 28. veljače. Tako je, dvije utakmice sa Švedskom, prva kući 25. druga u gostima 28. Nadam se samo tu dvije pobjede i da se vratimo u igru na kvalifikacijama. Nastupao si za seniorsku reprezentaciju, evo, vjerujem kako imaš sigurno one dojmove, osjećaj, kakav je zapravo bio da ispričaš gledateljima ukratko? Pa, koliko god ja volio Cibonu, cijeli život sam u Ciboni, otkako sam dijete sam u Ciboni, drugačije ipak igra za reprezentaciju, pogotovo seniorsku. Imaš osjećaj ono da te svi gledaju, da svi prate i nekako ono, imaš drugačiju podršku od ljudi nego kad igraš za klub. Drugačiji osjećaj je totalno i moram reći da je baš posebno. A reci mi, kako gledaš na ovo trenutačno stanje u hrvatskoj košarci općenito? Pa mislim da nisam previše relevantan da komentiram ovaj... Evo, tvoj svaki ima svoje dojmove, viđenje, kako ti gledaš na ovu sve? Pa dobro, ne možemo reći da puno ljudi govori da je hrvatsko, da je stanje u hrvatskoj košarci loše, ali ima nas stvarno talentirani. Pogotovo sad se dešava ta smjena generacija i ja mislim da imamo svjetlu budućnost. Zato što ljudi govore, neki da je loše, da nije dobro. Ja pokušavam samo gledati pozitivno i ja vjerujem u tu pozitivnu stranu i mislim da imamo stvarno dobre igrače i kad svi skupimo da smo stvarno dobra reprezentacija. Kako gledaš, a spomenuli smo već ligu, općenito Zadar, Split, Cedevita, Cibona? To će biti gusta borba. Mi smo trenutno četvrti, ako se ne varam. Da. Ali imaš tu puno igraca. Ide taj play-off koji će biti jako gust. Tu je još i Gorica, jer smo zaboravili Goricu, koja je isto dobra ekipa i mislim da će to biti jako tijesna borba za titulu. Ali nadam se da ćemo mi uzeti, ni manje ni više. Reci mi da se opet malo vratim na tvoj status. Spomenuo si bio još u početku razgovora kako si gleda oca od svojih malih nogu, od samih početaka. Zapravo košarka i samo košarka što se tiče tvog sportskog puta. A ne mogu baš reći da je samo košarka. Znači, bilo je još nešto. Prvo sam plivao malo. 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 Ja se tu inače kupam u Štikovici. Dva sata ili dva dana? Ne, plivao sam godinu dana i kad sam odustao od plivanja, mama mi je rekla da je ono, to mi je nedavno bila, rekla da je trener molio da ostanem, duge ruke, duge noge, ono, baš sam dobro plivao. Ali, baš zato što, eto, odrastao sam isto u Dubrovniku, trebao sam i živjeti u Dubrovniku, no stari je potpisao bio u Zagreb zadnju sezonu, pa smo eto ostali živjeti u Zagrebu. Što na kraju je dobro ispalo, ne mogu se žaliti da, ne mogu reći da nije. Ko bi se žalio na tvoj? Ali ja jako volim vaterpolo. I volio bi jedne godine zaigrati divlju ligu. Divlju ligu? Volio bi. Imamo jednu momčad svakako ću imati na umu ako bude slobodan, pa da te pozovemo makar jednu utakmicu, jednu dionicu da odigraš.
dogovorit ćemo se svakako što se tiče toga. Reci mi, kakav je sad tvoj status, evo tu si u gradu, si koliko ćeš biti, jedan, dva, više, što se sad očekuje narednih ovih par tjedana? Pa, u sljedećem periodu. Tako je, još sam tu tjedan dana, onda idem u Zagreb i mislim da je onda neki plan već počet trčati, spremati se malo ozbiljnije, da se izlazi polako na teren. Reci mi, kakav je bio osjećaj kad si zapravo doznao, aha, trebam na operaciju, ko će sad sve to skupa prolaziti, što ti je zapravo bilo, kakvi su bili oni prvi dojmovi, osjećaj? Pa dobro, svakoga unazadnih par ozljeda, koraka, da. Ne. Kad je bila ozljeda se desila, ja sam samo išao odgurnuto desne noge i kod je nešto kvrclo. I dobro, jer mislio sam ono da je to sad privremeno, da će to proći za par dana. Fizioterapeut isto u klubu, meni to ništa, nemaš sekirancije, ovo. Mm-hmm. To je bila, mislim, petak ili subota. Niti bolnica nije radila, niti išta, ovo. Tako da, dosta je neopako to bilo. Ali, evo, na primjer, bio sam na terapiji kod fizioterapeuta i on mi je rekao, ono, slobodno ti vozi bicikl, kako se zove, to ti nije ništa, polako se kreni spremat. I ja sam napravio magnet i kako je tetiva, stvar je što se tetiva micala, a na magnetu se nije vidjelo ništa, nego tetiva stoji umjesto na magnetu jer je noga fiksirana. I sad nije ništa, dobro je. Pa šta je onda, zašto me boli? Šta se dešava, ljudi? Nešto je, i da. Dobro, onda sam otišao u ponedjeljak na pregled kod doktora i kažem, eto, moraš operirat. To mi je rekao prvi doktor, ja to odbio sam prihvatit, jer mi ono, prvi put sam operiran i to. Pa sam rekao odmah, idemo kod drugog doktora po drugo mišljenje i eto, drugi doktor, doktor Bojanić, Janković, Bojanić su rekli isto mišljenje. Pa sam na kraju završio kod doktora Parcelona na operaciji. Da. Svakako očekujem da će biti još bolji kad se vratiš, ali reci mi ovako što se tiče općenito budućnosti, gdje se vidiš za 5 godina? Pa nisam inače lik koji daje te neke tupe projekcije u budućnost. Ja sam išao ono... Što ti je cilj? Dan po dan. Cilj što ti je bio, cilj mi je bio ovako doći do NBA. Na kraju sam se povukao s drafta. Tako da u neku ruku rađe gledam dan po dan. Nisam znao da će ozlijediti. Plan je bio odigrati cijelu sezonu i taj plan nije prošao. Tako da ne volim davati te daleke ove projekcije. Svakako je cilj doći u NBA ligu i zaigrati na NBA parketima, ali polako. Imamo vremena. Hvala ti puno i puno, puno ti sreće želim evo svim tvojim ciljevima, evo da se što prije vratiš tamo gdje se najbolje osjećaš, a to je dvorana i parket. Hvala lijepa na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Hvala ti još jednom, a poštovani gledatelji, idemo mi na mali predah, ostanite svakako uz naš program, a potom donosimo razgovor sa Gordanom Girčekom, bivšim reprezentativcem Hrvatske, igračem koji je igrao 6 godina upravo u NBA ligi. Vidimo se za par minuta. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, u studiju Dubrovačke televizije. Pratite i dalje sportsku emisiju Time Out. Evo ovih proteklih 15 minuta razgovarao sam kratko sa Rokom Prkačunom, a kako sam i najavio, slijedi razgovor sa Gordanom Girčekom o svemu, pomalo reprezentacija, njegov sadašnji status, zašto je zapravo došao u Dubrovnik, kako on gleda na promjenu na čelu reprezentacije Hrvatske. Odgledaju također utakmicu Dubrovnik Dinamo Zagreb. Pa evo, da ja ne dužim puno s najavom, ostanite i dalje uz naš program i evo, pogledajmo zajedno reportažu, to jest razgovor sa Gordanom Girčekom. Bivši reprezentativac Hrvatske NBA igrač Gordan Girček proveo je nekoliko dana u Dubrovniku, a sve na poziv sadašnjeg trenera Dubrovnika Ivana Perinčića. Definitivno došao sam, to mi je kum. Došao sam prije svega radi njega, da njega podržim u njegovom novom trenerskom poslu. A istovremeno i Dubrovnik je predivan grad, tako da pogotovo mi paše što nije vanje sezone i nema previše ljudi, što mi ne odgovara.
tako da se možemo slobodno kretati po gradu, nema problema sa parkingom, sve nam je lako dostupno, tako da eto. Pa ovako, iskreno mislim da su Zadar pogrešili što su maknuli Ivana sa mjesta glavnog trenera. Mislim da se prebrzo rješavamo trenera inače. Zaista stojim maksimalno iza njega i njegovog rada. Imao je sezonu predivnu i vrhunsku u Zaboku i su napravili najbolji rezultat od kad je u povijesti kluba. I neke su se stvari objektivno dogodile u samoj ekipi Zadra i mislim da su ga se prerano riješili. Tako da je zapravo Dubrovnik profitirao, bi ja rekao. Da se nek nastavi kako je i počeo, talenta ima, strpljenja ima, igrači ga poštuju koji trenira, to sam se na vlastite oči uvjerio, a respekt igrača prema treneru dobiva se znanjem trenera. Prema tome on to zna, ima takta, dobar je i pedagog i psiholog. Kažem, sve sam to vidio na djelu, ne pričam zato što mi je kum, nego mogu dobro procijeniti i želim mu svu sreću da napravi super posao u Dubrovniku i u nastavku njegove karijere gdje god da to bude. Osvrnuo se Gireček i na hrvatsku košarku kojoj bi u globalu dao ovu ocjenu. 3, zlatna sredina. Ali sa tendencijom napretka gore, da. Svakome i svakoj stvari uvijek dođe kraj u jednom trenutku, tako i ajmo reći hrvatska košarka trenutno u nekom padu. Možda će neko reći već duže vremena, ali kad upadnete u jednu provaliju, treba vremena da se izađe. Neminovno mislim da imamo igrače, mislim da je HKS, čak kad sam počeo surađivati nešto sa HKS-om, sa Hrvatskim košarkaškim savezom, i mislim da su počeli organizirati te kampove, imaju niz ideja koji će oni predstaviti javnosti kad dođe vrijeme, gdje će se okupljati najbolji iz generacija i mislim da imaju dobar sistem kako podići ponovno hrvatsku košarku na noge. Ja zaista vjerujem da će se to i desiti, jer kažem, ne možemo vječno biti u ponoru, kao što poslije kiše dolazi sunce, dolazi ponovo kiša nakon toga, pa se izmjenjuje sunce i kiša. Tako je bilo ne samo u našoj košarci, nego vjerojatno i u drugim savezima, u drugim državama. Jasno, još dodao Gireček kako nije za proširenje lige jer se gubi kvaliteta, a evo i zašto. Mislim da bi bilo previše utakmica koje bi zapravo bile riješene već u samom početku i čak prije podbacivanja lopte, jer bi bila kvaliteta bi bila velika, odnosno razlika kvaliteti bila bi velika naspram ekipa. Tako da smatram da bi trebalo smanjiti, znam da s time oštećujem neke manje gradove. A što se tiče koncentracije talenta, novca u pojedinim klubovima koji su uvijek na vrhu, i to mi je normalno uvijek. Ja mislim da je, em što imamo manje igrača koji se bave košarkom, a znamo, ja sam potekao iz onog malog kluba Jedinstva, da sam došao u Cibonu, nekako je normalno da ti igrači koji potiču u malim klubovima gravitiraju kad prerastu svoj klub, ako su talentirani, prerastu ga vrlo brzo, da gravitiraju i da ih klubovi bolje kvalitete zovu i da će igrači otići zbog svog napretka, jel? I zbog tradicije tih klubova. Tako da mislim da je to i normalno da su par klubova uvijek u vrhu, a ostali su nažalost osuđeni da u svojim gradovima prikupljaju mlade talente, da se što više ljudi počne baviti košarkom, ne da odlaze u druge sportove, kako bi onda oni iznjedrili neke dobre igrače za te bolje klubove i tako zarađivali, tako se financirali na kraju krajeva kroz odštete. Takva je sudbina, mislim da je to normalno. Naravno da u današnje vrijeme kada vi možete također otići van države vrlo mladi, već sa 16 godina možda, ljudi odlaze van, nemate vremena ih napraviti igračima da bi vam oni podigli kvalitetu vašeg kluba. Tako da je to jedan od razloga zašto dosta hrvatskih klubova pati i nema kvalitetu danas. Na pitanje što treba napraviti da takvi igrači ostanu, Gireček direktan i jasan u odgovoru. Ne možete napraviti ništa. Trenutno financijska situacija, mislim da su financije najbitnije. Jedino kvalitetnom ligom, što je teško doći do sad začarani krug. Jedino kvalitetnom ligom i dobrim financijama možete i dobrim uvjetima osigurati mladih igrača da ostane ovdje. Ugovorom, po meni, kad smo mi bili mlađi, mi smo morali potpisivati ugovore na 6 godina, to su bila pravila. Mislim da je nepošteno danas, čak i u moje vrijeme bilo nepošteno to raditi, međutim tako su bila pravila, to smo poštivali. Danas ta pravila više ne postoje, danas mladi igrač može otići prije potpisivanja prvog profesionalnog ugovora. I niko im to ne može zabraniti. Mislim da je danas slobodno tržište i nažalost rođeni smo tu gdje jesmo. Mi volimo svoju zemlju, ali ako se neko predijeli za sportski uspjeh i napredak, onda ostanak u Hrvatskoj neki puta ga možemo to onemogućiti. Jel? I tako da niko nema pravo da nekome određuje koliko mora biti negdje. Slobodno je tržište, ljudi imaju pravo birati. Neko pogriješi, neko ide prerano, neko ide prekasno, neko ide, ima dobar tajming za odlazak iz Hrvatske. To je na njima ponaosobno donosno rješenja i s time onda i žive. Jel? Sa tim odlukama svojima i posljedicama na kraju krajeva.
I dalje bivši reprezentativac Hrvatske prati događanja u hrvatskoj košarci, a osvrnuo se na promjenu izbornika reprezentacije. Meni je Mršić drago, ali ono što drži trenera u reprezentaciji ili u klubu je rezultat. Očito ga nije bilo, jel? Da subjektivne, objektivne okolnosti, u to ne ulazim, pošto nisam bio sudionik, nisam bio akter reprezentacije. Definitivno Mulomerović Damir ima, to je moj kolega, i evo, ovim putem mu čestitam na izboru. Definitivno ima potencijala da bude vrhunski trener. Na kraju krajeva odličan posao radi s Redovitom juniorom, tako da pratit ćemo ga i bodrit ćemo ga da digne hrvatsku košarku i našu reprezentaciju seniorsku da igraju prepoznatljivo dobro, ajme reći. Osvrnuo se i na mlade igrače te pokušao odgovoriti na pitanje kad je najbolje moguće otići izvan granica Lijepe naše, to jest je li to uopće dobar potez? A to je teško, to je pitanje teško odgovoriti iskreno jer svatko po osjećaju. Ja sve životu venim po feelingu i ajmo reći ako bi gledali neki ideal onda bi trebalo recimo iskoristiti Hrvatsku ligu do trenutka dok ne osjetite da ste prerasli. Znači, ako vi izađete s 13 godina, a recimo imate doma dobrog trenera, onda mislim da ste napravili grešku. Ali ako otiđete sa 18-19 godina, kada ste recimo prerasli u današnje vremenu Hrvatsku ligu, onda mislim da ste napravili dobar potez jer ćete lakše napraviti i bolje ćete napredovati. Jel? Tako da je to nešto što bi trebao svatko osjetiti na svojoj koži. Da li je prerasao biti realan sam sa sobom i ne slušati možda satelite koji se mote oko vas, prijatelje i roditelje, ako slušaju nisu roditelji mudri, da kažu što prije ili imaju neke svoje skrivene ambicije da riješe neke svoje frustracije i da zarade možda novac preko svoje djece odmah i sad. Tako da teško je. Mlad čovjek kad je ne znam 15-16 godina, on je sluša stvari oko sebe i jednostavno dosta je podložan utjecajem sa strane. Rijetki su oni koji imaju čvrsti karakter i koji mogu nečemu reći ne, ja bi to drugačije napravio. Na kraju krajeva uspješan sport trpi i uspijevaju jako karakterni ljudi i neki puta 16 godina i selekcije morate biti karakterno jaki da bi donijeli možda i sami pravu odluku ako već ovi oko vas imaju neka drugačija mišljenja. Nakon osvrta na reprezentaciju novog izbornika i mlade igrače, Gireček se osvrnuo i na svoj angažman u NBA ligi gdje je proveo 6 godina. Kad vrati film unatrag, što bi promijenio i ima li uopće stvari koje bi mijenjao? Isto teško pitanje. Definitivno 6 godina najljepših moje karijere. A da li bi šta promijenio? Ovako, ja sam realno zadovoljan svojom karijerom. Tako da ako kažem da bi, ne znamo da li bi moja karijera bila išla u tom smjeru ili ne. Možda bi bilo bolje, možda bi bilo gore. Ono što je bitno je da sam ja trenutno, odnosno nakon svog završetka karijere, zadovoljan svojom karijerom, svojim svojim košarkaškim putem. I mislim da bi na tome trebalo stati, ne treba previše komentirati. Mislim da ne bi onda po tome ne bi ništa mijenio, ali kažem, nikad se ne znam šta bi se desilo. Šta bi bilo kad bi bilo je, mislim da je nezahvalno o tome govoriti i razmišljati. Gireček je put Amerike krenuo iz Moskve, a taj put ga je koštao skoro 5 milijuna kuna. Točnije, izgubio je taj iznos. To ste i preračunali odmah u kune. Ovako, pa da, jesam, izgubio sam zapravo. Kroz cijelu moju karijeru sam ja zapravo išao za manje novca u nove klubove. Znači, odlaskom iz CSKA je meni nudio trogodišnji ugovor i bila je ponuda $1 milijun po godini. Što je u to vrijeme bilo strahovito velik, znači danas je strahovito velik novac, jel? A kamo li onda? Međutim, ja sam se odlučio za dvogodišnji ugovor koji mi je nosio samo malo oko 1,5 milijuna sve ukupno ili 1,2 milijuna tako nešto dolara. Znači, a CSKA je nudio $1 milijun po godini. Prema tome, odlaskom u Memphis sam ja zapravo izgubio, računajte, znači 700-800 tisuća dolara u prve dvije godine, plus je treća bila upitnik jer možda nisam trebao potpisati za Memphis, odnosno za neki drugi klub, još četverogodišnji ugovor koji sam potpisao na sreću, jel se pokazao. Tako da sam izgubio zapravo više od tog novaca, izgubio sam zapravo i onu godinu treću. Međutim, eto, ja sam vjerovao u sebe i znao sam da ako dobijem šansu, da ću se pokazati. Tako se i dogodilo i eto, na sreću, sad to izgleda možda lagana odluka, međutim,
u trenucima kad ste 24 godine, odnosno 25 godina i kad vam neko nudi toliko velik novac i kad znate da se s tim novcem rješavate svoju, svoju životnu situaciju, onda nije baš tako lagana odluka. Kažem, čvrsta glava, treba znati što hoćete, vjerovati u sebe i onda se odluke možda i događaju malo lakše nego kad ste nesigurni. Već je 5 godina ambasador NBA lige za područje Europe, ističe kako voli rad s mladima i kako ga to čini iznimno ispunjenim. Proputovao sam, već sam odradio dosta tih kampova, bila je i Mađarska, bila je i Litva, bila je i bio čak i Kazahstan, tako da se vrlo rado odazivam. Rad sa mladima je uvijek meni paše, znači ispunjava moju neku satisfakciju da vratim nešto sportu, a pogotovo sa mladima koji vas slušaju i koji upijaju sve. Tako da sam nastavio, potpisao sam novi četverogodišnji ugovor, nažalost zbog ove pandemije to sve je stalo i 2 godine zapravo nismo imali posla. Evo, nedavno su me kontaktirali da li želim otići na jedan event, međutim ne mogu, već imam planirano putovanje. Na sreću imamo više tih ambasadora koji onda uskaču, ako neko slučajno ne može, onda oni uskaču, tako da nije problem. I to mi je, recimo, velika satisfakcija da vraćam nešto sportu. I evo, mala najava, mislim, počeo sam raditi sa kroz savez nešto sa mladima, također bio sam prisustvovao kampu u Vodicama sa generacijom U16. I dečki su me jako impresionirali, prekrasni mladi ljudi koji slušaju, koji piju, koji žele čuti, koji žele napraviti, žele naučiti. I onda je i meni veći gušt raditi s takvim dečkima. Nadam se u budućoj suradnji, gotovo siguran sam da ćemo ponovo se vidjeti, ćemo ponovo surađivati, oni i ja. Razgovor nije mogao proći bez pitanja o košarkaškom klubu Cibona. Evo kako Gireček gleda na cijelu situaciju danas. Pa ovako, Cibona za mene ima strahovito dobru momčad, mladu, brzu, poletnu. Međutim, ono što se meni ne sviđa, evo, iskreno, realno, samo, znači, ne volim kritizirati. Međutim, bio sam na par utakmica i moram primijetiti jednu stvar, a to je da oni su najavljivali brzu igru. I lako je odigrati brzu igru kontru ako je neko uhvatio u napadu loptu pa se baci lopti prvi pas pa se ovaj polaže 1-0. Međutim, ono što mene što meni ne odgovara kod takve mlade momčadi što igraju zapravo sporu košarku za mene, to znači da, evo, moram kritizirati malo i Gnjedića u nadi da će poslušati. Mislim da kad bi ja bio trener, moj playmaker nikada ne bi prevođao loptu 8 sekundi, jer svaki put mislim da će isteći onaj prekršaj za prelazak iz polja obrane u polja napad. Jer vi ako imate napad 24 sekunde i izgubite 8 sekundi na prevrat, to vam već 16 sekundi vam je ostalo do kraja napada. Dok vi pokažete akciju, dok se ljudi homogeniziraju na terenu, već vam prođe još 5 sekundi. Znači vi ulazite u cajtnot, ulazite u desetak, 8-10 sekundi da morate završavati akciju. To je već veća panika. Prema tome mislim da bi trebali više gurati u leđa i na postavljeni napad. To je neka moja. To je teže igrat, ali su mladi dečki, imaju energije, imaju potencijala da mogu. Prema tome ne vidim zašto ne. To mi se recimo ne sviđa kod Cibone. Pa ja bih rekao da je budućnost Cibone, bez obzira ne da će dobra. Evo, skupili su jednu predivnu ekipu. Mislim da su dečki koji igraju u Ciboni su predivni dečki, talentirani strahovito. I mislim da bi trebali po meni igrati malo drugačije, a ne, ajmo reći, po navodnicima seniorsku košarku, a djeca imaju po 20 godina. Ali. Tako da mislim da bi trebali malo drugačiji sistem igrati. Evo, vjerujem, poštovani gledatelji, kako ste mogli čuti razmišljanje Gordana Girečeka, a prije toga i Roka Prikačina. To je to što se tiče košarke. Okrećemo se rukometu. Iskoristio sam priliku i razgovarao sa dva reprezentativca Hrvatske, igračima rukometnog kluba Nekse, koji su prije nekoliko dana gostovali upravo u Dubrovniku, u dvorani Gospinom polju, igrali su utakmicu Premier lige protiv rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik. Očekivano su slavili, ali evo, Dubrovnik je tu pružio dobar, solidan otpor. Što Halil Jaganjac i Marin Jelinić kažu o nastupu na europskom prvenstvu, općenito o nastupu Hrvatske, o svom viđenju, kako su oni vidjeli cijelu situaciju u novom izborniku i o svemu pomalo. Evo, idućih 15 minuta Halil Jaganjac i Marin Jelinić, razgovarao sam s njima, pa evo, ostanite i dalje uz naš program. Vidimo se za 15 minuta.
Nakon neuspjeha reprezentacije Hrvatske na europskom prvenstvu te klubske pobjede rukometnog kluba Nekse u Dubrovniku protiv istoimenog domaćina 31-21, Halil Jaganac i Marin Jelinić odlučili su progovoriti o nastupu na europskom prvenstvu. Pa evo, sigurno da je za mene se posložilo tako da je prvenstvo ispalo dobro. Mislim, korektno sam odradio, ne želim pričati sad o sebi previše, ali mislim da sam korektno odradio što se toga tiče. A u svega prvenstva mislim da je bilo baš prečudno. Prečudno zato što eto, prošlo je 30 igrača kroz čitavo prvenstvo i sa psihološkog aspekta je baš bilo teško, jer eto, dva puta na danu smo se testirali, čekali smo rezultate, dobiješ rezultate 3-4 sata prije utakmice, tako da je to bilo baš, nas je zahvatilo dan prije prvenstva i pratilo nas je čitavim prvenstvom. Tako da je izborniku isto bilo teško slagati ekipu, uigravati se, spremati se za neke utakmice. I mislim da eto, što su svi rekli, uglavnom teško, jako teško prvenstvo. Pa je, da, evo, ja sam jedan od onih koji je nažalost nastradao prvoga na utakmici sa Srbijom. Imao sam tu nesreću da sam zadobio potres mozga, pa na to se još vezala i koronavirus. Tamo kad sam se htio vratiti u Budimpeštu igrat utakmice, bio sam pozitivan na koronu. Mene isto nije zaobišlo ko ni većinu igrača koji su u stvari trebali biti tamo i svi znaju da se na kraju izmijenilo od nas 16, koliko nas je trebalo biti, preko 30 igrača. I mislim da to nisu normalni uvjeti da ti baš možeš pokazati najbolje od sebe, ali opet treba uzeti u obzir da je svima bilo jednako, kao što i nama. Neki su samo imali malo više sreće nego mi jer ih je koronavirus uhvatio prije, kao što su to Francuzi pa su svi prebolili prije prvenstva. Mi smo se uspjeli držati nekako da ne uđe taj virus u reprezentaciju do trenutka kad smo došli tamo. I tamo smo jednostavno ušli u hotel i bili okruženi s ljudima koji su praktički bili u tim toplicama u tom hotelu u Segedu, na bazenima, nisu nosili maske i bilo je samo pitanje ovoga trenutka kad će taj virus ući u reprezentaciju i kad ćemo se krenuti zaražavati. Vidjelo se iz medija, oni koji su pratili, svi su se igrači, pogotovo veće zvijezde kao Karabatić, na primjer, su se žalili da to, ne znam, Vincent Gerard iz francuske reprezentacije, da to nije normalno, da ljudi hodaju bez maski i da općenito hotel nije u nekoj karanteni samo za nas igrače na europskom prvenstvu. I takve situacije se nisu mogli izbjeći. A rezultat je takav kakav je, 8. mjesto. Hrvatska reprezentacija nikad ne može reći da je zadovoljna sa 8. mjestom u kakvim god uvjetima se radi, ali eto, tako je završilo i opet jedina pozitivna stvar iz tog svega što su neki igrači koji nisu bili u planu nekom prvom dobili priliku, dobili šansu da se pokažu, stvarno je dobro iskoristili. Marin Jelinić debitirao je na ovom europskom prvenstvu. Metkovac ističe kako je iznimno ponosan. Pa je istina, eto, desilo se to im spletom okolnosti. David Mandić je dobio plavi karton, nije mogao nastupati na toj utakmici i ja sam dobio poziv navečer, došao kasno u noći, testirao se, nisam čitav dan smio izlaziti iz sobe. Ali eto, tako se posložilo, prva utakmica protiv Srbije, još pogotovo eto, desio se taj dan državne neovisnosti za Republiku Hrvatsku. Mislim da je bio jako poseban za mene, tako i za sve igrače. Jelinić i Jaganjac slažu se kako je rukomet na ovom europskom prvenstvu zapravo bio u drugom planu, jer je koronavirus bio broj jedan. Slušajte, to vam ovisi od pojedinca do pojedinca. Stvarno nismo svi isti. Ja, hvala Bogu, evo, imao sam koronu, ali nisam imao nikakve simptome, nisam ni osjetio da imam praktički. Samo eto, neko to prvo trčanje nakon što sam prebolio, sam osjetio malo neku težinu na plućima, ali jedan trening, dva treninga, ja sam već se vratio na ono kako je bilo prije
ali nisu svi sve sreće. Neki igrači stvarno jako, jako to pogodi i stradaju mi pluća i ti neki dišni kapaciteti i onda je na vrhunskoj razini ne možeš ti očekivati da igrač bude 10 dana u sobi u hotelu u izolaciji i da uleti u teren kao što su naši igrači radili, ne samo naši nego i ostali. To utiče na kvalitetu cjelokupnog turnira i cjelokupnog rukometa i mislim da je čak i čudo da nije bilo više nekih težih ozljeda tijekom prvenstva, da se nisu igrači ozljeđivali. Evo, na kraju smo vidjeli da se Hansen ozljedio i onaj desni vanjski od Danske, Matijas Gicalo, nije ozljedio prednji križni ligamenta na zadnjoj utakmici. Ali ja sam iskreno začuđen da nije bilo više tih ozljeda s obzirom kakvim su stanjima igrači. Prvi mi padne na pamet Luka Cindrić koji je bio u izolaciji u hotelu. Imao je stražara ispred vrata, ga nije mogao maknuti, nigdje mrdnut. I čim je dobio zeleno svjetlo i mogućnost da igra za reprezentaciju, odmah rekao da želi, može. On prvi zna, mi svi ostali znamo da nije mogao dati ono najbolje, onaj optimum od sebe koji on to može. A nije samo on tu. To je samo jedan primjer, ima puno igrača koji su u istoj situaciji bili. Da, pa znate, bilo je jako teško pripremati uopće utakmicu. Mislim, nama su svaki dan su otpadala 3-4 igrača i to, vamo reći, ta igrača koja su centralna u obrani. Imali smo problema s tim trojkama i četvorkama u obrani što se tiče sastavljane 5-1 obrane, 6-0. I mislim da do kraja nismo znali šta će se dešavati. Tako, mislim, sigurno da to ne treba biti opravdanje za nas, jer Hrvatska je svjetska reprezentacija koja uvijek mora ciljati na medalju. Ali stvarno ovo je baš bilo prečudno igrati i mislim da je na kraju krajeva nas najviše zahvatilo, jer od početka, od prvih utakmica do kroz čitavo prvenstvo, unazad zadnje 3-4 dana nas je pomazilo. Neuspjeh je osmo mjesto, složili su se igrači, a osvrnuli su se na izbornika Hrvoja Horvata, koji je pak nakon ovog prvenstva dobio podršku Upravnog odbora Hrvatskog rukometnog saveza. Pa da, istina, evo, mislim, mlad izbornik, ali je dosta toga prošao. Mislim da je, eto, ja sam imao priliku sa njim surađivati 4 godine, dvije godine u juniorskoj, dvije godine u kadetskoj reprezentaciji, tako i 3 godine u Nexe, u rukometnom klubu Nexe. Pa mislim da je meni je bilo, ko meni, lakše se prilagoditi tom sistemu, jer smo mi takav sistem imali igre isto tako u Našicama. Ali sigurno da je bilo čudno, bilo mu je teško, ja bar vjerujem da mu je bilo teško, jer prvi je, eto to vam reći, pokrenuo, nije zvao te neke stožerne igrače u prošlosti, što su bili tu. Sad je sastavio neku mladu ekipu, mladu reprezentaciju uz tih nekih par starijih igrača. I stvarno se tu, eto, ja što sam bio tih 12 dana, stvarno se složila jako velika klapa i baš je super funkcioniralo i super je bila atmosfera među ekipom. Nije lako, naravno da to je jedna velika odgovornost prije svega na svakom od nas igrača. Kad nosiš hrvatski dres, odnosno dres reprezentacije, uvijek teži od težega je nositi od onog klubskog, jer stvarno predstavljaš državu koju prije svega voliš i koju želiš sve najbolje. Ako je nama igračima teže, možete misliti kako je onda izbornik u koji god da bio, ne samo trenutno izbornik Horvat, nego bilo koji prije njega, to je strašan pritisak i od javnost Hrvatska očekuje uvijek da reprezentacija bude u vrhu, da se bori za medalje, čim nije polufinal ili čim nije borba za medalju, priča se o svojevrsnom podbačaju, tako da je to stvarno opet neki u drugu ruku i blagoslov, jer vidimo da smo stvarno u tom svjetskom vrhu konstantno i da se čim se od nas očekuje da budemo odlični i dobri na vrhu, znači da imamo i mogućnost za to.
ali stvarno unosi jednu veliku odgovornost i jedan veliki pritisak, tako da pogotovo u ovim trenucima kad nije mogao provesti ono što je zamislio i niko ne može znati kako bi to izgledalo da je bilo onako kako je izbornik zamislio rezultat, tako da stvarno treba ovo prvenstvo uzeti rezervno s te strane. Jelenić i Jaganjac smatraju kako je loša podloga što su uvijek dva ista kluba u vrhu u Hrvatskoj, te kako je potrebno da se što više sredina i klubova priključi u nadi za popularizacijom i širenjem rukometa i liga općenito. Pa slušajte, najveći problem je u stvari taj što nema puno sredina u Hrvatskoj gdje se rukomet igra na toj visokoj razini. Zato imamo zadnjih nekoliko godina i sve više problema s tim rezultatima, jer ostale države i druge države koje su u vrhu tog rukometa konstantno ulažu u sport i imaju svi domaće lige gdje se u stvari mladi igrači afirmiraju, gdje postaju vrhunski jako snažne. Ne znam, Švedska liga je za našu nezamislivo bolja, Šveđani su prvaci Europe trenutno i mislim da se na njih treba kao prvake, pa i Španjolci i ne znam, Francuzi, da ne govorimo, to su lige koje se igraju na najvećem mogućem ritmu, Bundesliga. Ne treba očekivati od nas koji smo mala država da bude na takvoj razini, ali bi bilo neophodno da bude na većoj, i to dosta većoj razini nego na kako je sad. Da se uključe još par klubova koji ulažu u rukomet na nekom višem nivou, da se mogu mladi igrači u stvari, da ne moraju mladi igrači sa 15-16 godina razmišljati o tome kako će ići van iz Hrvatske prije nego što su u stvari išta u rukometu pohvatali ili naučili, nego da imaju zadovoljstvo i da im je plaćeno i financijski omogućeno da se razvijaju i da dobiju nešto za to šta rade. Tako da trenutno je samo Nekse i Zagreb, kako ste rekli, na toj razini u Hrvatskoj. Sesvete mogu isto istaknuti, donekle to i prate, ali to je nedovoljno da bi rukomet na vrhunskoj razini funkcionirao, barem neko od nas. Da, po meni iskreno mišljenje, naravno, da treba puno više biti bolji klubova, to jest klubova kao što su Nekse i Zagreb, jer bi prvenstvo bilo bolje prvenstveno zbog te konkurencije, pozitivne konkurencije koja bi tjerala sve na bolje i bolje, a ujedno i zbog hrvatskog rukometa, zbog hrvatske rukometne reprezentacije. Jer uistinu je šteta i eto, iskreno mi je žao što od Zadra do Dubrovnika, to jest osim Dubrovnika, evo, nema još više premijer ligaša kao što su, eto, Jasen iz Metkovića, pa to je taj neki rukometni grad koji je davao puno reprezentativaca, također kao i Split, šteta što nemaju premijerligaše. I eto, ja se nadam da će u budućnosti malo biti bolje i da će se popraviti što se toga tiče. Osim reprezentacije, izbornika i općenito hrvatskog rukometa, Jaganjac i Jelinić osvrnuli su se i na rukometni klub Nekse, njihov trenutačni klub. Pa ja da vam kažem, evo ja sam, ovo je moja peta godina u Nekseu i ja bi ostao još 25, što se kaže, jer to je klub jedne obitelji, ja moram reći Ergović, koja sama financira to sve i koja izrazito voli rukomet. I ja to, kad bi bilo, kažem uvijek, kad bi bilo više takvih obitelji ili više takvih poduzetnika koji bi uložili u sport ili u rukomet, ali Nekse je stvarno pozitivna sredina, bez presinga, bez nekih nervoza što se tiče. I kad se izgubi utakmica, kad se dobije, mislim, postoji ta pozitivna nervoza i pozitivni neki strah ili nešto, ali svi, to je zbog toga što svi volimo pobjeđivati, ali
mislim da je predsjednik pogodio s neko naš predsjednik i uprava kluba su pogodili i stvarno trenutno imamo dobru atmosferu među momčadi i nadam se to puno pozitivnih rezultata u svim natjecanjima. Pa da, evo, ja sam u Nexeu već dosta dugo vremena i došao sam, znači ja sam jako mlad otišao u Francusku, bio sam u Parizu godinu dana, onda sam u Metalurgu završio, tamo sam igrao Ligu prvaka i tamo sam u stvari afirmirao se što se tiče tog nekog profesionalnog rukometa i ja sam imao sreću, evo, što ne može puno igrača koji su iz Hrvatske reći, da sam stvarno prošao tu jednu fazu rukometnog razvoja doma, kući u Hrvatskoj i za to sam stvarno imao vrhunske uvjete i trebam uvijek iskoristim priliku zahvaliti se rukometnom klubu Nexe i predsjedniku Ergoviću i cijeloj obitelji tamo, svim ljudima koji su uključeni u rad tog kluba, sponzorima, da omogućuju da je klub iz jedne tako male sredine, kad su ta vremena teška i korona i sve funkcionira na vrhunskoj razini, igramo Europsku ligu, dovodimo jednu od najjačih ekipa u Europi u Našice, koji je gradić od 15.000 ljudi i to je, mislim, jedna predivna priča, sportska prije svega. I kad bi bilo takvih klubova više u Hrvatskoj, mislim da bi puno bolje to sve funkcioniralo skupa. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije Time Out. Nadam se kako je za svakoga bilo ponešto, da ste bili večera zadovoljni. Vidimo se svakako idući ponedjeljak od 20 sati.